Poštovani članovi Domovinskog pokreta, poštovani izaslanici Sabora Domovinskog pokreta, moje ime je Željko Dragašević i predsjednik sam podružnice Domovinskog pokreta Bjelovarsko-bilogorske županije. Već duže vrijeme upozoravamo na problematiku unutar Domovinskog pokreta. Tu problematiku jasno smo predstavili vodstvu Domovinskog pokreta, no naši prijedlozi i molbe bili su uzaludne. Stranka se na njih oglušila. Komunikacije nije bilo. Informacije smo dobivali isključivo iz medija, čak i mi predsjednici podružnica. Također zatražili smo sjednicu Domovinskog odbora kako bismo mogli raspraviti o problematici, a dobili smo jedino isključivo online sjednicu na kojoj nije bilo mogućnost rasprave, već samo glasanje. Ono što me smeta su podjele unutar Domovinskog pokreta. Nedemokratski postupci koji su se vidjeli već prilikom sastavljanja lista za parlamentarne izbore, gdje mi kao vodeći ljudi podružnica županijskih organizacija nismo mogli niti dati svoje mišljenje, a kamoli odlučiti o kandidatima na listi. Konstantni naglasak na Vukovarsku Hrvatsku nikada nisam podržavao, jer Hrvatska je Hrvatska od Iloka do Dubrovnika. No danas, nažalost, pokazalo se da je to značilo Domovinski pokret pretvoriti u Vukovarski pokret. To dokazuje imenovanje državnih tajnika, koji su isključivo s područja Vukovara i Slavonije. Od njih dio nisu niti članovi Domovinskog pokreta. Odnosno, sada jesu, jer su učlanjeni dan, dva prije nego što su imenovani na te dužnosti. Što je s ljudima koji su aktivno odrađivali sve kampanje i izbore? Kandidatima na listama? Zar među njima nema sposobnih, kvalitetnih ljudi? Već se dovode i nagrađuju osobe za koje nikada nismo čuli, niti smo ih ikada vidjeli. Ono što mene osobno najviše boli je podjela hrvatskih branitelja, što ni u snu nisam očekivao od vodstva Domovinskog pokreta. Na sva očekivana prolazna mjesta postavljene su isključivo vukovarski branitelji. Na dužnost tajnika državnog tajnika u Ministarstvu hrvatskih branitelja postavljen je također vukovarski branitelj. To je jedan pokazatelj stranačke podjele braniteljske populacije, protiv koje sam se uvijek borio. Mnogi od nas prošli smo ratišta od istočne, zapadne Slavonije, Sadarskog, Šibenskog, Dubrovačkog zaleđa, Bosne i Hercegovine, Dinare, sudjelovali skoro svim operacijama i akcijama koje su dovele do slobodne, demokratske, neovisne Republike Hrvatske. Zato smo mi manje vrijedni. Kao umirovljeni viši časnik Hrvatske vojske, ratni zapovjednik elitne vojne postrojbe, 80% hrvatski ratni vojni invalid. Preko tih stvari ne mogu prijeći. Cijenim i poštujem sve hrvatske branitelje, ali ne dopuštam ponižavanja i podjele. Na temelju navedenih činjenica, vodeći se dosadašnjim uzaludnim pokušajima rješavanja stvarnih problema koje imamo na terenu, na kojemu smo stvarali infrastrukturu Domovinskog pokreta, koju sada oni koji nisu bili neki blizu žele prisvojiti, smatram da mora doći do promjena vodstva Domovinskog pokreta. To je osnovni preduvjet za promjene, napredak i bolji rad stranke. Samim time, kao predsjednik podružnice Domovinskog pokreta županije Bjelovarsko-bilogorske, podršku za predsjednika Domovinskog pokreta dajem gospodinu Mariju Radiću, čovjeku koji je s nama stvarao Domovinski pokret. Nitko nije nezamjenjiv. Vodilja mi je program i ciljevi Domovinskog pokreta. Ciljevi koji su, nažalost, svih nas i naših glasača nevjereni. Poljuljano je povjerenje koje se može jedino napornim radom donekle povratiti, ali bit će jako teško. Domovinski pokret nije samo predsjednik i par ljudi oko njega. Domovinski pokret su članovi, simpatizeri i volonteri koji su, nažalost, potpuno zaboravljeni od trenutnog vodstva naše stranke. Dovedeni su neki novi ljudi, neki novi likovi, i dalo im se mogućnost da na Saboru 31. kolovoza oni odlučuju o sudbini Domovinskog pokreta. Cijenjeni izaslanici, 31. kolovoza odlučujemo hoćemo li imati Domovinski pokret ili Vukovarski pokret. Moja opcija je Domovinski pokret.